Draga djeco, ovo je vrijeme milosti i molitve, vrijeme čekanja i darivanja. Bog vam se daje da ga ljubimo iznad svega. Zato, dječice, otvorite vaša srca i obitelji da bi ovo čekanje postalo molitva i ljubav, a napose darivanje. Ja sam s vama, dječice, i potičem vas da ne odustajete od dobra, jer plodovi se vide i čuju daleko. Zato je neprijatelj ljut i upotrebljava sve da vas odvede od molitve. Hvala vam što ste se odazvali mome pozivu. S ovim nadahnutim čitanjem Gospine poruke, naš kolega Mario Pinjuh je dobio posao na radiju Mir Međugorje. Prije nešto od više od godinu dana napustio nas je i u našim srcima ostavio je veliku prazninu. Svi koji smo ga poznavali, rećemo da se radilo o jednoj vrlo pozitivnoj i veseloj osobi, koja se uvijek bila spremna žrtvovati za svoje radne kolege i prijatelje. Radijsko novinarstvo, pisano novinarstvo, suradnja s više medija, folklor, lokalna zajednica, obitelj i prijatelji. Za sve to Mario je imao vremena. Ništa nije zapostavljao i sve na svoj način kvalitetno odrađivao. Ali ne da bi ispunio formu, nego što ga je sve to istinski ispunjavalo. A da biste spoznali barem dio onoga tko je bio Mario Pinjuh, trebate čuti što o njemu kažu oni s kojima je gotovo pa svakodnevno surađivao ili bio u društvu. Mario je bio posebna osoba. Mario je bio poseban u mnogo čemu, a osobito u svom profesionalnom pristupu, radu i poslu. Iako njegova struka nije bilo novinarstvo, novinarstvo je bilo njegov poziv i on je taj poziv uistinu živio istinski, iskreno, s otvorenog srca i otvorenog uma u svakom trenutku. To je i recept za uspjeh svim studentima, svim ljudima koji se u budućnosti žele baviti bilo kojim poslom. Živite ga na ovaj način i nećete imati problema. Mario je živio tako. Opisao bih to u tri točke. Prva točka i najvažnija točka je ljubav prema poslu. On je uistinu volio svoj posao i rad i ljude s kojima je radio i okruženje u kojem je živio i djelovao. Druga točka je njegov profesionalni pristup poslu. Svom svakom zadatku pristupao je s puno pažnje i profesionalnosti, izvršavao i brzo i uspješno. I treća točka koja je jako važna i možda jedna od najpresudnijih točaka za uspjeh bilo kojeg čovjeka u svom poslu, to je njegov odnos prema kolegama, prema ljudima s kojima je on radio, prema novinarima iz čitave Hercegovine. Mario je radio na više portala, na više radijskih postaja i svugdje je ostavio dobre kontakte i ostvario je dobre ljudske odnose sa tim ljudima. Znamo da je Mario okupljao prijatelje svoje novinare i u Širokom Brijegu i u svojoj zajednici. I stoga je Mario uvijek i u svakom trenutku mogao doći do bilo koje vijesti koja je bila njemu važna. Marija kao osobu jednostavno niste mogli ostati ravnodušni. Kad je riječ o najbližim prijateljima, uvijek je kao malo tko pazio na detalje i razne male znakove pažnje. Folklor je bio jedna od stvari u kojoj istinski uživao, a upravo kroz njega je stekao brojna vrijedna prijateljstva. Nekad je neko davno rekao, kaže, da je prijatelj dar od Boga. Naše prijateljstvo sigurno je jedan dokaz da je to tako, a reću vam evo zašto. Ja sam se udala sa 20 godina, došla u mokro. Mario je tada imao oko 9,5 godina i pokrenulo je se posle folklorno društvo. Ja kao mlada neva tu, eto, upisala sam se. Mario kao dječačić je onaj isto krenuo u folklor. Ko bi tada mogao zamisliti da nekad za nekih 20 godina da ćemo, na primjer, postati najbolji prijatelji. Tu on pokazao da on ima jako puno talenta za plesanje. Oni, i što je važnije od plesanja bilo, prepoznali smo u njemu koliko on ima ljubavi prema folkloru, da on to uistinu voli, da on voli tradiciju, da on voli svoj grad, da on voli nošnju, da on voli svoje selo. Već 2013. Trebalo je neko početi još voditi dječju skupinu i kako je Mario već je u tome skroz sazreo u folkloru, predložila sam mu da bude on jedan i od voditelja, jer je on jako volio djecu. Nekako je on uvijek bio, svi koji poznaju mogu to potvrditi, on uvijek bio dijete u srcu. I zato je jako se puno razumio sa djecom, jako se puno trudio da njima ugodi. Njemu nije bilo problem spustiti se na njihov nivo, sa njima zezat se, igrati igrice, bilo šta.
za maskembal obući neki kostim, doći na probu, za Božić obući odijelo od djeda Božićnjaka, doći na probu, razveseliti. On je uživao u tim, on je stvarno uživao. To nije bilo da on to mora odraditi, nego on je stvarno to volio. Iako službeno zaposlen na radiju Mir Međugorje, Mario je nastavio surađivati s radijom televizijom Herceg Bosne, gdje je kao radijski novinar bio zaposlen nešto ranije. Mario je uvijek bio taj koji je, može on u prvu, može on u drugu, može uraditi vikend. Kod nas je radio zadnje dvije godine po dvije smjene tjedno, s obzirom da je počeo raditi kao stalni uposlenik na radio postaji Mir Međugorje. Ali bez obzira na to, znači radio i na Radio Herceg Bosne i na portalu Jabuka TV, non stop je bio s nama i kao da je radio svih sedam dana. Znači, onih njegova dva dana tjedna, to smo mi samo računali u visini njegovog honorara, ali on kad god bi bilo što našao, u našu grupu bi poslao. Imate ovaj ton, imate onaj ton. Njemu nije bilo lijeno poslati čak ni za informativu, prilog napraviti cijeli. Jedan put, se sjećam, tada je već korona bila, poslao mi je poruku, pratio sam danas, nećeš vjerovati, 4 presice. I to je zapravo bio Mario, jako vrijedan. I ja bih voljela da što više mladih ljudi se ugleda na njega. O Mariju se mogu izreći samo riječi hvale i ne zato što je neki red o pokojnima govoriti sve najbolje, nego jednostavno jer je on to zaslužio, slažu se njegove radne kolege. O Mariju se može zaista reći samo ono najbolje, ne samo zato što sa onima koji više nisu s nama govori ono najbolje, jer je Mario uistinu bio takav i kao kolega i kao prijatelj. Kao kolega on je bio neobično radišan, svi koji su s njim surađivali na bilo koji način to znaju. Pa smo se mi ponekad šalili 5 do 12, 5 minuta do dnevnika. Mario bi nama poslao neki prilog koji on s takvom lakoćom radio da je to bilo nevjerojatno. Tako da bi se mi ponekad možda i ljutili jer bi morali nekako i pod stresom te njegove priloge umećati. Mi zapravo tada nismo ni slutili da će nam jednog dana ta njegova dinamika i ta njegova tolika radišnost toliko zapravo nedostajati. Naš zadnji rođendan, njegov zadnji 30. je proslavio sa mnom i sa našom urednicom, glavnom Anelom Bojo. Bili smo na Buni. To je bila korona godina i nekako smo mi svi ublizu rođeni i nismo imali prigodu se družiti, pa smo se dogovorili tamo negdje u 5. mjesecu da zajedno odamo na roštelj na Bunu. Tu je bila cijela ekipa, predivan dan i tada smo se dogovorili da ćemo i sve naše iduće rođendane slaviti zajedno. Evo. Nažalost, nećemo. Kao što sam i kazala, Mario se najbolje. To je ta fotografija koju čuvamo, ta naša posljednja zajednička uspomena i zapravo posljednji cijeli dan koji smo mi proveli svi zajedno. Niz je primjera koji potvrđuju kako je Mario bio osoba na koju se uvijek moglo računati i koji je davao cijelog sebe za druge. Ja Marija poznajem gotovo cijeli svoj život. Sjećam se prvi dan škole, on je bio godinu stariji od mene i taj prvi dan je došao do mene i pozvao me da se skupa igramo i od tada je nekako naše prijateljstvo neprekidno trajalo. Već godinu kasnije je osnovano kulturno-umjetničko društvo Mokro i mene su upisali moji roditelji, njega njegovi i mi smo odmah postali plesni par. Bili smo po visini nekako kompaktni. Kasnije kroz školu stalno smo se nekako, mislim, u autobusu bi skupa sjedili, kroz srednju školu smo skupa bili. Mario je osoba koja mi je u Mostaru pokazala gdje se nalazi studentski dom, gdje se nalazi kolodvor u Mostaru, jer ja to ništa nisam znala. I to je zapravo prava slika Marija, njegova dobrota. I uvijek je bio spreman pomoći. Znači, Mario je jedna od rijetkih osoba za koju mogu reći da sam uvijek mogla računati na njega. Što mi je god trebalo, on je gledao da pomogne, iako je to možda u određenim trenucima bilo možda njemu teško. Zbog njegovih obveza on je uvijek bio na raspolaganju. Ja se nadam da sam i ja uzvratila njemu prijateljstvom koje smo gajili. Mario je još kao dijete bio vrlo znatiželjan i jako mlad je pokazivao veliki interes za folklor, za što je vjerojatno zaslužna i obiteljska tradicija. Ja se sjećam, pošto sam malo zrelija, znači imam preko nekoliko godina, kad je to dijete prolazilo pored moje kuće, onako plavušno, živahno i sa veselim očima i nekako vazda,
zavirivalo, virlo u svaki kut. Vidjela sam da je radoznas, da je jako bistar, bio mi je zanimljiv. I uvijek kad bi bio Božić iza njihove kuće, to se zove kolo, kada smo mi svi išli gore, ja, jer su me vodili kod dite i to sam volila, znači na Božićno vrijeme igralo bi se kolo blizu njihove kuće gdje on živio. Jer vidjela sam da i njega taj dio privlači kod dijete. I onda kad smo mi osnovali dječju skupinu, on je došao, u stvari došla i njegove dvije sestre i njegov otac koji je bio normalno u starijoj skupini, a on je bio jedan, mislim da je i ostao, najvrsniji svirač usne harmonike i mislim da je Mario povukao gene od svog oca. Znači da je dobro plesao, da je dobro pjevao, sve ono, to se opisati ne može riječ. To samo oni ko je živio s njim, znači i pratio njegov rad, je mogao doživjeti svu tu ljepotu koja je izvirala iz tog mladog bića. On, slušajući od drugih, primao je i uvijek je nešto istraživao i tražio i probao, znači, dotaknuti se u one male duše sitne koje su pozorno gledale unj i upijale sve što kaže. Postoji jedna smiješna anegdota iz Marijevih folklornih početaka koje se mokarski folkloraši rado prisjećaju. Sjećam se kad je bio mal, možda i prvog nekog njegovog nastupa, kad nije imao opanke, jer nismo mi imali za svu dicu. Imali smo nekoliko komada i onda su neki morali dobiti i zepe na nogama. Njega je toliko bilo stid, on je mislio da je to od neke pokojne babe i sad da se ne bi to vidjelo, sakrio se iza jednog duba i virio ono da mu se noge ne vide. Bože, kako smo se tomu toliko puta smijali, ali šta ćeš, sve to sastavni dio svega ovog našeg putovanja kroz kulturu, što bi rekli. To je u životu postigao, imam osjećaj da je to odradio do 30. godine, jer ja više i ne znam šta bi on mogao više. Spadao je u skupinu posebnih ljudi koji osvajaju svojom jednostavnošću i neposrednošću. Nije volio duge govore, nije volio kićenje u pisanju, nije volio komplikacije. Volio je jednostavnost, volio je život, ističu naši sugovornici. Mario je uistinu čovjek koji je živio svaki svoj trenutak kao da je posljednji, kao da je predosjećao čitav svoj život i volio ga je. Strašno je volio živjeti i radovati se svakom susretu sa mnogo ljudi u cijelome svijetu koje je upoznao kroz folklor. Ali Mario je nekako uspijevao ostati u kontaktu sa svim ljudima s kojima se upoznao na različitim seminarima. Uistinu je bio jedinstven u toj svojoj neposrednoj komunikaciji i vremenu koje je odvajao za druge ljude. Njegova aktivnost i udruzi Hrvatskih amaterskih kulturno-umjetničkih društava u Bosni i Hercegovini na seminaru folklora, ali i u mom matičnom društvu, Hrvatskom kulturno-umjetničkom društvu Rodoč, u svim tim društvima on je bio čovjek na kojeg si se mogao u svakom trenutku nasloniti, zovnuti, da bilo što obavi, ponese, donese ili vodi program u zadnji trenutak. Znači, Mario je bio jednostavno, što kažu, Katica za sve. Mario je svojim pristupom i radom mnoge ostavljao u čudu, jer kad su drugi imali plan odmarati, on je želio još više raditi. Zato je danas teško prihvatiti da te njegove energije više nema. Svaki put kad dolazim ovdje, ovdje je osmrtnica njegova, nekako se stresem. Ne mogu biti ravnodušan, jer taj čovjek govorio je svojom pojavom. I to je ono što je impresiralo i mene, a isto tako i druge. Poštivali su ga i tekako mnogi i vidjeli su u njemu, iskreno rečeno, jako konkurenta. I normalno da bio je jedan pozitivni izazov ovom mjestu, ovom prostoru i svim onima s kojima je radio. Bio je prava narodna duša i čovjek sa sela, a prema svom okrom gajio je posebnu ljubav, ali jednako tako radovao se drugima, želio je poznati tuđe običaje i kulturu. Volio je i druge i drugačije, volio je druga mjesta, volio je upoznavati ono što drugi nemaju i nekako u sebi skicirati, zamišljati, sve to pokušati unijeti u svoje selo. Iz svega toga mogu samo izreći zaključak kako je volio svoje selo. Ovo govorim iz iskustva 12-godišnjeg školovanja s pokojnim Marijem i odrastanja s njim. Danas, godinu dana kasnije, nekako kao da zamiriše ona kava ili u podsvijesti negdje zazvoni onaj njegov poziv. Ajde, pristavio sam je. I upravo to je bio Mario Pinjuh.
Svi naši sugovornici imali su više zanimljivih doživljaja s pokojnim Marijom, a koliko je volio zdravu zafrkanciju među svojim prijateljima i kolegama, svjedoče nam idući primjeri. Sa dva prijatelja sam se čula, oni ne u isto vrijeme preko mobitela, i tako smo razgovor spomenuli onaj kako za, evo, za vaš portal izjavu ću davati. Svi to vrlo dobro znaju, moji prijatelji, da ja uopće ne volim davati izjave, nisam ja, ja imam tremar, sam veliki. Znači, prva reakcija kod oba naša zajednička prijatelja je bila da su se oni nasmijali tako od srca kad sam ja rekla da moram izjavu davati. I znači, obojica su rekli istu rečenicu: to je tebi Mario smislio sada da ti moraš pričati, i on ti se sada ono ahahaha smije, crčo smija gore negdje odakle te gleda. Kad je Mario radio na Radio Mariji, tada je bio, i mi smo došli, ugostio je našu dječju skupinu i nas, i sada mi trebali smo pričati i davati izjave, a ono, mi smo zajedno, u istom smo društvu, on je sada s druge strane, ja sada pričam njemu, uslovljavam se sa vi, on pita kako vi u društvu, mi kako vi. To je tako bilo smiješno da na kraju ono, gledam u njega, njemu pričam, pravimo se nepoznati i pričam mu ono što je on proživio zajedno sa mnom, a eto, a on tako fino klima glavom pristojno, ko sluša me i još ono potvrđuje da je shvaćao o čemu kaže. Kad je u pitanju posao, za njega je i nemoguće bilo moguće. Jednostavno, taj što zacrta, to će i odraditi. A takva očekivanja imao je i od drugih. Ja se sjećam, jedan put je meni poslao, radio je također prilog za Jabuka TV, poslao je tekst na večer u 10, odnosno pitanja. Molim te, možeš li mi odgovoriti, novinari za vrijeme pandemije, kako je organizirana i kako radi vaša kuća? Ja njemu šaljem poruku, a dokad ti Mario ovo treba? Pa evo, trebalo bi mi do večeras, a šalje pitanje u 22 sata. Pa dobro, pa ja kažem, pa dobro, ono, kasno je već. Pa dobro, ako ne možeš večeras, možeš poslati do ujutru. I šta ću, to je bio Mario, ja njemu nisam jednostavno mogla reći ono, ne, nemam vremena. Bez obzira što sam ja ujutro bila prva smjena u informativi, što sam morala ustati u 6 sati, ja sam sjela, otipkala odgovore i poslala njemu do 1 sat. I on ujutro kad je vidio, pa ti si kao ovo tipkala sinoć, poslala si mi mail u 1 sat. Jednostavno, znači, to je bila jedna fina duša, jedan veliki radnik, imao je temelja za dobroga novinara, jako je brzo učio. Mario je u sve ono što je radio bio i vanjski suradnik na portalu Jabuka TV, ali za nas je on bio puno više od toga, jer bio je u svakodnevnoj komunikaciji s nama. Slao nam je fotografije s terena, pisao vlastite priloge, uskakao kad je trebalo, a pred kraj života posebno se aktivirao u izradi video priloga. Njegov odlazak veliki je gubitak za našu redakciju, ali želimo sačuvati najljepše uspomene na njega. Pa evo, mogu reći da Marija poznajem od ranog djetinjstva, jer smo bili ista generacija. Bolje sam ga upoznao tijekom studija, jer smo zajedno studirali studijsku grupu Hrvatski jezik i književnost, i tu sam primijetio da je osoba dosta širokih interesa, zanimale su ga različite sfere studijskih predmeta, a usto je uvijek bio posebno aktivan u folkloru. Posebno dobro sam ga upoznao dok smo surađivali na portalu Jabuka TV, i tu mogu reći da se isticao jednom ozbiljnošću u pristupu poslu, ali u biti da je uvijek imao određenu ležernost i opuštenost u obavljanju posla. Bio je vrlo kolegijalan, nesebično se darivao i nije uvijek gledao na koji će mu se način nešto vratiti ako se za nešto založio, nego ako je smatrao da može dodatnim angažmanom doprinijeti stvaranju još kvalitetnijeg sadržaja, tu je bio vrlo širokogrudan. Mene je posebno ostalo u sjećanju da je bio osoba koja je uvijek imala određenu dozu vedrine, i po tome ću ga posebno pamtiti, što je bio na neki način osoba koja je unosila radost u druge živote. Prije svega, ja moram reći da sam ja jako sretna što sam uopće imala priliku raditi s osobom kakva je bio Mario. Mislim da svi mi koji poznajemo Marija znamo njega po njegovom prepoznatljivom osmijehu, i ta slika će nam uvijek biti urezana u sjećanje.
Mario je bio osoba koja kada uđe u prostoriju jednostavno obasja cijelu prostoriju svojom pozitivom i uvijek je tako djelovao na nas ostale kolege. Ono što je mene posebno drago kod Marija bilo je što sam ja jako cijenila kao njegova mlađa kolegica je ta njegova ljubav i strast prema novinarstvu. On uvijek traže neke kreativne, pozitivne priče i tako motivirao i sve nas ostale da budemo što bolji u svom poslu i time i meni pomogao u mojim nekim početcima karijere da i ja u budućnosti tragam za takvim pozitivnim pričama. S Marijom me veže kvalitetno poznanstvo koje potiče još iz srednje škole, a mi smo zadržali dosta dobre odnose i nakon srednje škole. Uostalom, kao i čitav naš razred, imali smo brojna okupljanja, druženja, roštilje, a upravo je Mario bio jedan od glavnih inicijatora tih druženja i okupljanja. Isto tako, možda smo se rijeđe viđali, svako je otišao svojim putem, ali smo zadržali dobre kontakte, veze i odnose. I uvijek nam je bilo drago susresti jedni druge. A isto tako kada sam ja susretao Marija u autobusu za Mostar, kada smo počeli studirati, to mi je isto uvijek bilo drago, jer znao sam da ću se taj dan ili tu večer kad se vraćamo iz Mostara barem nečemu nasmijeti. Kasnije Mario i ja smo se povezali i kroz suradnju na portalu Jabuka TV. Ja sam bio novinar i glavni urednik, a Mario je bio naš vanjski suradnik. Ono što je meni posebno zanimljivo vezano uz njegovu suradnju je da on je uvijek dao i više od maksimuma. Bio je pravi timski igrač i nevjerojatno je kako je se on veselio našim uspjesima. Ako smo imali dosta dobar dan na portalu, ako je bila dobra čitanost, imali smo kvalitetan sadržaj, on je uvijek se raspitivao kakva nam je čitanost, jesmo li dobri, napredujemo li. Sam sam se više puta pitao kako je moguće da ovaj čovjek ovo sve stiže u jednom danu. Znači, surađivao sa više radio postaja, bio je uključen u folklorna društva, naš vanjski suradnik, i sve je to stizao u jednom danu i gotovo da nije bilo za njega izgubljenog trenutka. Zanimale su ga stvari koje su vidno drugačije nego kod većine drugih ljudi i zato je pokušavao pronaći stvari i ljude koje se neće lako prepoznati u masi. Jedna od najfascinantnijih stvari kod njega kako je poznavao Bosnu i Hercegovinu, su najmanja mjesta u Bosni i Hercegovini. To mi je čak i govorio kako je bio uzbuđen jer je radeći na radiju Međugorje, pronašao je Hrvate negdje u Bosni, ja ne sjećam s koje mjesto bilo, i govorio je kako mu je žao jer moraju svake nedjelje 40 km putovati da bi došli na svetu misu. I on je, koliko sam bila upoznata, stalno mi je pričala tako te neke dogodoštine, uvijek je tražio ljude koji su tako po nekim mjestima kojima mediji nisu dostupni, za koje mediji ne mogu čuti. On je baš kroz taj svoj medijski rad nastojao doći do posebnih ljudi, do posebnih priča i to je nekako mene označavalo Marija, da pronađe čovjeka u svemu. Što je god radio, on je tražio prvenstveno čovjeka. Ljubav prema svome selu iskazao je kroz angažban vijeću mjesne zajednice Mokro, gdje je našao dužnost tajnika. Na jednoj od naših, nažalost, posljednjih kava pričalo se o tome kako će doći do formiranja novog vijeća mjesne zajednice. I nakon dugotrajnog razgovora odlučili smo krenuti zajedno u taj posao i prihvatili smo biti na listi za novo vijeće mjesne zajednice. Od prvoga dana maksimalno je bio susretljiv, maksimalno se davao za svoju lokalnu zajednicu, ali o tome i ne treba previše govoriti jer on se itekako dokazao kroz rad kulturno-umjetničkog društva Mokro i kroz svoja znanja koja je tako nesebično, tako s puno ljubavi dijelio djeci iz Mokroga i iz okolnih mjesta. Mario Pinjuh je također bio jedan od angažiranijih ljudi u našem posljednjem projektu izgradnje školskog igrališta u Mokrome. I vrlo dobro i sada pamtim onu njegovu poruku kada je kazao: evo, napokon dočekasmo početak radova. Nažalost, pokojni Mario nije dočekao završetak igrališta. To službeno otvaranje ćemo upriličiti uskoro
ali bez Marija Pinjuha. Kažem, nažalost, jer sam sasvim siguran da bi Mario Pinjuh tako iz srca, tako iz dubine duše zapjevao na tom igralištu u Mokrom. I to bi bio Mario Pinjuh. Mario Pinjuh je bio oličenje veselja, oličenje dobrote, oličenje pjesme. Kao čovjek mirnoće, jednostavnosti, poslovne odgovornosti, kao takav je nametao visoke standarde drugima. Kada je bio natječaj između 8 kandidata, doktorica, profesorica Marija Vasilj, koja ga znavala s fakulteta, odmah je rekla izdvaja se od ostalih. Po svojoj profesionalnosti i po pristupu poslu, naravno po stručnosti. Isto tako, dakle, ja sam jednostavno tako bacio oko na Marija i među 8 kandidata on je primljen ovdje bio. Naravno, Mario je takav bio da na prvom mjestu vidio je svoj posao. Htio je biti odgovoran i rekao je, postavio je tiho nove standarde svojim kolegama. Jer je bio onaj koji je htio raditi i nije mu bilo teško nekoliko priloga dnevno snimiti, ma njihovi standardi su bili malo manji, pa je samim tim svojim pristupom jednostavno Mario tražio da i drugi se angažiraju malo više. Dobra glazba prati vas i u nastavku noći sve do 3 sata kada ćemo poslušati još jedan duhovni poticaj Živo Vrelo, a ovoga tjedna kazuje ga fra Julijan Mađar. U 5 sati je dnevnik Radio Vatikana, to jest reprizno izdanje dnevnika. Molit ćemo potom i krunicu žalosna otajstva. U 6 sati čuti gospinu poruku, a potom je na programu i jutarnja molitva od 6 sati i 15 minuta. Još jednu biblijsku poruku dana te prigodno tumačenje fra Tomislava Pervana poslušajte od 6 sati i 45 minuta. Evo toliko, poštovani slušatelji, u najavi sadržaja koji slijede želimo vam ugodno slušanje, ako ćete pak na počinak, laku, mirnu i ugodnu noć. S obzirom na to kolika je bila njegova potrošnja u cjelokupnom angažmanu na svim poljima, nekad je znao zamoliti svoje kolege da ga upozore kad jednostavno pretjera. Molim te, budite mi mame, tetke, kad ja kažem da mogu to napraviti, vi mi recite da ne može. Ja sam znala tako, ja bi radio ovu emisiju, radio bi ono, onda ja kažem neka Marija. Mnogo toga u Marijovom životu i smrti veže se uz blaženu djevicu Mariju. Zanimljivo je kako je posjet i nastup u folkloru imao u oči blagdana Velike Gospe, koji ima izniman značaj u njegovom širokom brijegu. Sjetim se i njegovog zadnjeg nastupa, snimali smo himnu u Širokobriješkoj Gospi. Dole na ovim stepenicama imamo zadnju našu zajedničku sliku. I onako kad god pođem u crku, vidim tu sliku i uzme me jeza i nekakav ono ponos. Mi smo ovoj kraljici mira, znači, podarili tu pjesmu i Bog je htio da evo bude i on tu s nama i da to ostane negdje zapisano. I Bože, hvala ti na tomu. I hvala ti, evo, što imamo jednog anđela, znači, koji nas prati i čuva, koji će nas i dalje čuvati, nadam se, ovoga, i moliti za nas i zagovarati, evo, da mi živimo sretno. Mario svojim primjerom mnogim mladima može biti smjernica kako se isplati žrtvovati za nešto što uistinu volite, a do koje mjere je on znao otići, najbolje svjedoči ovaj primjer. Mario je volio sve kulturu, istinski je volio tradicijsku kulturu i sebe je davao u tradicijsku kulturu i nije mu bila teška bilo kakva žrtva za tradicijsku kulturu. I to je ono što danas mnogim ljudima fali i što također možemo naučiti od Marija. Žrtvovati se za ono što volimo i onda uspjeh ne nedostaje. To je ta anegdota iz 2019. godine. Tad je bio zadnji koncert kojeg je organiziralo moje Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Rodoč. I Mario je već tada lagano prestajao nekako dolaziti redovno na probe jer je se vratio živjeti u Široki Brijeg i teško mu je bilo povezivati i Međugorje, Mostar, Široki Brijeg i redovno dolaziti na probe, ali uvijek volio nove koreografije. I te godine radili smo novu koreografiju Usore. I Mario je jedva dočekao da on naravno prijavi se za novu koreografiju Usore, ali ja kao voditelj društva sam bio malo uvijek znao iskoristiti svaku situaciju za svoje potrebe. Ja sam Mariju postavio uvjet, ako ćeš Mario plesati Usoru, moraš plesati još 2-3 koreografije koje je meni bilo tad u tom trenutku potrebno. Mario se bunio protiv toga jer je govorio, stvarno ne mogu stići. Ja govorim, Mario, ne,
prihvati ili ostavi. I na kraju, naravno, Mariova žrtva je bila takva da će on radi nove koreografije ostaviti sve, doći na probe i prihvatiti sve uvjete kako bi uistinu mogao taj svoj folklor doživljavati punim plućima. S njime je uvijek bilo smijeha, šale, ali i ozbiljnih tema. A kava s Marijom nikad nije bila obična kava. Netko je davno jednom prilikom rekao kako su dobri ljudi poput svijeća. Izgore kako bi svjetlost dali drugim ljudima. To je bio Mario Pinjuh. Ja ga se sjećam kao jako dobrog, iskrenog prijatelja. Kolegu koji je bio uvijek tu da pomogne, da sasluša ako imamo neki problem, pa da ju utješi. Bio jako vesel. Kako bi rekli, čovjek iz naroda. Došao bi u našu redakciju s osmijehom na licu i sve bi nas razveselio. Toliko je nosio taj nekakav pozitivan duh da je to bilo nestvarno. Mene bi često znao pustiti poruku na mobitel Koke, tako me je zvao, a nisam se ljutila. Jesi li za kavu? Eto mene dola. Kupio sam nam čokoladu i napolitanku. Uvijek je tu bio smijeh. Uvijek. Naša posljednja kava, evo mogu reći posljednja, je bila ispred kafića Retro. Tad mi je rekao da je jako umoran. Jako umoran. I tek sam tada osjetila zapravo koliko mu je teško. S jednog medija na drugi, iz Međugorja u Mostaru, Široki. Rekao mi je, evo Koke, zaradim tu crkavicu i što dalje? Pitao se o smislu života, o svemu. Rekla sam mu, Mario, stani. Stani malo na loptu. Odmori. I odmorio je. Otišao je na počinak, u vječnost. Uistinu, nije floskula, Mario, ako kažemo da je kod nas u srcu ostala velika praznina nakon tvog odlaska. Ali isto tako nadamo se da nas i dalje pratiš nekog boljeg mjesta i raduješ se našim uspjesima. A nema sumnje kako ćeš nam i u budućnosti biti velika inspiracija. Dragi naš kolega i prijatelju, nedostaješ nam. Sada počivaj u miru, a mi ćemo čuvati uspomenu na tebe.